na crkvu Svetog Marka u Gornjem gradu Zagrebu. Sjedište Hrvatske vlade, Hrvatski sabor je tu, uglavnom općenito Vlada Republike Hrvatske u Gornjem gradu. Miro Bulj. Crkva je barokna, 1941. godine izgrađena. U tjedne ja smo uspjeli doći preko vikenda u Zagreb. Sad idemo još prošetati po Strossmayerovom trgu, ne, po Strossmayerovoj šetnici. Prema Kamenitim vratima idemo sada, jel? Dakle, Gornji grad je povijesni centar grada Zagreba. Dosta austro-ugarske arhitekture. Grko-katolička katedrala Čirila i Metoda. Grečki top. Lijevo su Kamenita vrata. Ovo će biti jedna kratka tura po Zagrebu, samo smo uspjeli kratko svratiti. Uglavnom Tijana i ja smo ovdje studirali 5 godina. Meni jako drag grad. Glavni grad Hrvatske. Evo vidite tu Gradec, to je naziv za Gornji grad. Stari dio Zagreba. Dakle ima 800 i nešto tisuća stanovnika. Evo, vidio se i Zagrebačka katedrala koja je nažalost oštećena od zadnjeg potresa 2020. godine u Zagrebu. Sada ćemo vidjeti još jedan panoramski pogled na Zagreb. Ali idemo prvo do katedrale. Da je Kamenita vrata, jednih od vrata u ulaz u stari grad Zagreba.
Dalje smo opet na Tkalčevoj. Dobro, idemo još sada prema trgu Bana Jelačića, glavni trg u Zagrebu. Nedaleko od starog grada, od gornjeg grada imenom. Ajde, dolazimo. Ajde. Da, to je Zetova uspinjača, najkraća uspinjača na svijetu, ako se ne varam. Dolje gdje je hotel Westin, tu je bio moj faks. 5 godina života sam proveo u ovom meni jako dragom gradu. Pješke. Vratit ćemo se poskatit ćemo. Ovo ne znam tko je, ali eto, pokušat ću saznati. Vjerojatno Strossmayer, jer ovo je njegovo šetalište, ali da. Još jedan pogled na katedralu zagrebačku. Mora se često obnavljati jer je građen od litotamnijskog vapnjenca. Taj vapnjenac je dosta podložan vremenskim uvjetima i dosta se troši taj kamen na litotamniji. Tu su crvene alge. Eman je demag. Opet sam ga nisi. Eman ja. Desno. Dosta lokotajno. Sad još idemo od Tkalčićeve ulice, to je najpoznatija pješačka ulica u Zagrebu, gdje se nalazi dosta kafe barova, restorana i pivnica. Da, ovo je sad već Tkalčićeva. A sa biciklom.
I sad još idemo do glavnog zagrebačkog trga, trg Josipa Bana Jelačića. Sa kipom Bana Jelačića koji je u današnje vrijeme okrenut prema jugu. To nije bio uvijek slučaj. Da, tu je na konju trg Ban. Na konju, dakle, Ban Jelačić. Konj se zvao Emir, ako se ne varam. A prije je bio okrenut prema sjeveru, odnosno prema Gornjem gradu, gdje smo sada malo prije bili. Nekada se u vrijeme komunizma zvao Trg Republike. Komunisti su i kip Bana Jelačića sa konjem skinuli 1947. godine. I kip je vraćen 1990. godine, 20. stoljeća nazad. I taj je okrenut prema jugu. A kip je postavljen 1886. godine, ako se ne varam. Još ovijete godinu. Ban Jelačić 1848. godine. Mislim da je to godina revolucije, jer je Hrvatska u to vrijeme bila još pod mađarskom okupacijom i utjecajem. Pjesma je tako dobra, znači mami se sviđala i dalje, onako nekako. Imamo i fontanu Manduševac, najpoznatija fontana u Zagrebu. Legenda kaže da je djevojka Manduševa ili Manduška zgrabila vodu iz Zdenca i napojila vojsku koja dolaze u Zagreb i zgrabivši tu vodu, naziv Zagreb je dobio svoje ime. Još ćemo vidjeti tu sada pogled na Zagrebačku katedralu. Tu je. Idemo onda još malo do katedrale, da. Kao što sam rekao, nakon potresa oštećena, križevi su naknadno napravljeni. Širio za vjernike za koji nije mogao unići u katedrali. 14 različitih oltara ima u katedrali, također tu je i grob. Idemo sada prema Cvjetnom trgu sa trga Josipa Bana Jelačića. Nedaleko je. Pješačka zona Zagreba, osim još tramvaji samo mogu proći. Dolje nam je Zrinjevac, prema glavnom kolodoru grada Zagreba se ide.
također jedno šetalište. Dakle, već ulazimo na taj poznati Cvjetni trg s dosta kafića. Uglavnom jako lijep dan, 22 stupnja, subota. Mislim da je 8.9. danas, ne 8.10. oktobar je. Ovo je Bogićeva ulica. Ovo je. Ova zlatna kugla predstavlja sunce, po Zagrebu je raspoređen sunčev sustav, tako da ako ikad budete ovdje u Bogićevoj ulici, znajte da je ovo sunce. Evo je takozvana špica. I to je Cvjetni trg. Uvijek lijepo doći. Tu imamo i pravoslavnu crkvu, ali nažalost trenutno je u sanaciji. Petar Preradović, hrvatski pjesnik. To je to, pozdrav iz Zagreba.